Malo uređaja čije se predstavljanje toliko iščekuje poput nove Samsungove Galaxy S serije. S5 na prvi pogled ne donosi toliko novosti, gotovo nepromijenjen dizajn, malo veći zaslon jednake rezolucije, nešto malo bolja kamera, malo brži procesor. Sve su to mali pomaci. Kad ih se sve zbroji, Samsung misli kako je to dovoljno za nasljednika. Pogledajmo što nam novo donosi peto izdanje Samsung Galaxy S-a. Ja sam mislio Smop HR-a, a ovo je Samsung Galaxy S5. Još od prvog Galaxy S-a Samsungu stižu na račun kritike na dizajn. Smjernice koje su posljednje pred 2 godine sa Galaxyjem S3 vide se i 2 generacije poslije. Kako je S4 izgledom podsjećao na S3, tako i S5 danas podsjeća na S4 i mnogi razliku neće uočiti tako lako. Ipak, uzmemo li uređaj u ruke, vidjet ćemo kako se razlikuje od prethodnika po nekoliko stvari. Stražnja strana prethodna 2 modela imala je sjajni završetak koji je po mnogima bio nedovoljno premium, poput HTC One modela ili iPhone-a. U zadnjoj Note liniji vidjeli smo imitaciju kože, a nešto slično donosi i novi S5. Kao i svaki Galaxy S pa i Note do sada, i S5 je izrađen od polikarbonatne plastike, no pozdana je izgubila sjajni završetak, te je nešto ugodnije na dodir. Uređaj ove godine dolazi s certifikatom IP67, što znači da bi trebao izdržati do 30 minuta na metar dubine. Također, potpuno je zaštićen od prašine. Plastični sjajni obrub, imitacija nekog metala. Na njemu s desne strane možemo pronaći tipku za paljenje i gašenje, a na lijevoj tipke za glasnoću. I dok je tipka za paljenje i gašenje smještena odlično, tipke za glasnoću već su standardno nešto poviše smještene, što neće biti za volju nekima s manjim šakama. Na vrhu uređaja tu je standardni 3,5 mm utor, infracrveno koje služi kao univerzalni daljinski te pomoćni mikrofon. Na dnu je micro USB 3.0 port koji je zaštićen poklopcem kao zaštita od vode, a pored njega je mikrofon. Na poleđini uređaja smješteni su zvučnik i kamera sa bljeskalicom, a novost je mjerač otkucaja srca. Prednjom stranom dominira zaslon sa nešto većim obrubom usporedno s prijašnjim modelom, vjerojatno zbog vodootpornosti. Ispod zaslona 3 su tipke, od kojih je srednja kao home tipka ujedno i čitač otiska prstiju. Lijeva tipka više ne otvara izbornik s opcijama, već sada služi kao multitasking tipka. Desna za povratak ostala je nepromijenjena. Povrh zaslona nalazi se ledica kao indikator za obavijesti, slušalica, proximity senzor te prednja kamera. Poklopac uređaja se unutač vodootpornosti lako skida, te se ispod njega krije utor za micro SIM karticu, micro SD karticu te izmjenjiva baterija. Na poklopcu možemo primijetiti brtve koje štite od prodiranja vode unutar uređaja. Samsung je poznat po svojim AMOLED zaslonima. Vrhunski kontrast, odlični kutej vidljivosti i dobra vidljivost na suncu samo su neke od prednosti koje dolaze već generacijama, a kritika na predzasićene boje riješena je Cinema postavkom, koja boje podešava vjerno kao na LCD-u. Najnoviji Super AMOLED mjeri 5,1 inč u dijagonali, a s Full HD rezolucijom to je otprilike 432 piksela po inču. Ono na čemu ćete najviše primijetiti razliku u odnosu na prethodnika je u osvjetljenju, pa je tako vidljivost na suncu još bolja. Lakša je čitljivost u sitnim satima u krevetu, jer se osvjetljenje može spustiti na svega 2 nita. I ovoga puta zaslon je moguće koristiti i s rukavicama, dok god nisu kožne, a možemo i reći kako je ovo najbolji zaslon kojeg smo imali prilike testirati. Samsung je i ove godine povećao kapacitet baterije, te ona iznosi 2800 mAh. I to se ovo pokazalo sasvim dovoljnim za jedan dan jače korištenja, ili 2 umjerenog. U prosjeku bi baterija na 3G mreži izdržala nešto manje od 6 sati upaljenog zaslona, uz nešto više od sat vremena poziva. Ukoliko vam se bateriji bliži kraj, možete uključiti Ultra Power Saving Mode, odnosno ultra štednju baterije. Zahvaljujući prirodi AMOLED zaslona, koja u slučaju prikaza crne ne troši bateriju, cijeli zaslon mijenja boje u monokromatske. Izbornici se pojednostavljuju i dopušteno vam je koristiti samo najosnovnije aplikacije, poput poruka, poziva, Whatsappa ili interneta. Crno-bijelo sučelje pobrinuće se da produljite trajanje baterije nekoliko puta, a u slučaju krize, u stand-by načinu rada sa 10% baterije bi trebao izdržati čak 24 sata. Iako nismo imali prilike testirati ovo, možemo potvrditi kako je sa 12% baterije izdržao više od sat vremena s upaljenim zaslonom i Whatsappom. Zadnja verzija Android KitKata dolazi u kombinaciji s TouchWiz sučeljem, koje mnogima nije po volji zahvaljujući reputaciji koju je stekla kroz godine. Sitna zasajkivanja i spori ulasci u imenik ili pozive bile su mu najveće mane. Kako to svake godine biva, malo pomalo, sučelje se polire i dodaju se nove opcije, kojih ove godine ima više nego ikad. Pored multi-windova i pametnih gesti, toliko svega nakrcano da će vam doslovno biti potrebno nekoliko dana da se upoznate sa svim opcijama i mogućnostima koje ovaj uređaj nudi.
Iako vjerojatno nećete ni koristiti, možda ni znati, ni vidjeti da postoje, one su tu. Ono što ćete vidjeti je redizajn sučelja. Izbornici su poprimili nešto modernije ikone. Izbornik s prečacima prvi je na kojem ćete ovo primijetiti, a uđete li u postavke, primijetit ćete kako su sve ikone izrazito slične. Primarne postavke su podijeljene u 9 kategorija, poput postavke zaslona ili povezivanja, a u svakoj od njih ćete naći još nekoliko dodatnih ikona. Vjerujemo kako je prijašnje rješenje bilo kudikamo jednostavnije i da promjene ne trebaju biti nužno tu, samo da bi se nešto promijenilo. No što je tu je? Sve ovo zahtjeva dozu prilagodbe, što se nekima neće svidjeti. Zaključavanje uređaja pored klasičnih pinova, paterni i lozinki moguće i pomoću otiska prsta, što smo vidjeli prvo na Motorola, a potom i na Apple-u i HTC-u. Čitač otiska prsta radi na principu povlačenja za razliku od onoga u iPhone 5S, na kojem je potrebno samo prisloniti prst. Ovakav način otključavanja dopušta do 3 registrirana prsta i također zahtjeva neko vrijeme prilagodbe. Iako smo u početku imali više neuspjelih nego uspjelih pokušaja otključavanja, s vremenom smo se navikli i sada gotovo svaki put otisak prepoznaje bez problema. Osim za otključavanja uređaja, čitač može se koristiti i za niz drugih stvari, poput kupnje pomoću PayPala ili sl. Dizajn imenika i poziva nije se previše promijenio. Prijedlozi biranja brojeva sada su povrh unešenog broja, a pametno biranje i dalje u zaostatku za nekom konkurencijom. Tako, bez obzira što svaki dan zovete samo jednog Ivana, ono će vam prvoga predložiti po abecednom redu. Popis zadnjih poziva puno je više od toga. Nudi opcije od popisa samo poziva, SMS-ova, odlaznih, dolaznih i sl. Kod novog poziva čak vam ispisuje vrijeme zadnjeg poziva i njegovo trajanje. Aplikacija za poruke, izuzev estetičkih, ne nudi neke promjene odnose na prijašnje modele, baš kao i tipkovnica. U najnovijem Samsungovom flagshipu krije se trenutno najjači dostupan soc na tržištu, Snapdragon 801. 4K 400 jezgre kuca na 2,5 GHz, a za grafiku se brine Adreno 330, kojeg smo imali prilike vidjeti u Note 3, ovaj put na nešto višem taktu. U odnosu na Note 3 koji broji 3 GB RAM-a, S5 dolazi sa svega 2, no uz KitKat i to se pokazalo sasvim dovoljno. Uređaj možete dobiti u kombinaciji sa 16 ili 32 GB interne memorije, dok 64 GB model trenutno nije dostupan. Koliko vam nedostaje memorije, tu je podrška za micro SD kartice do 128 GB. Za vrijeme testiranja nismo primijetili nikakvo zasajkivanja vrijedna spomena. Sve se odvija vrlo glatko, scrollanje stranca iznimno je brzo, baš kao i svaka radnja koju smo isprobali na uređaju. Grafika u igricama je na najvišem nivou, što je priliči ovakvom hardwareu. S kvalitetom poziva nismo imali većih problema. Jačina signala bila zadovoljavajuća i na mjestima slabijeg prijema, a takva je situacija i sa wirelessom. Zvučnik na poleđu uređaja je dosta glasan i dosta čist za jedan smartphone. Naravno, i dalje je sve to daleko od serije One, tako da nemojte očekivati čuda. 16 megapikselna kamera se pokazala odličnom u više manje svim uvjetima. Zato je zahvalan i novi Samsungov ISO senzor. Prednost ovog senzora je što dolazi u 16:9 omjeru, pa su tako slike od 16 megapiksela widescreen formata. Primjera radi, Galaxy S4 imao standardni 4:3 senzor. I ukoliko ste htjeli slikati u 16:9 omjeru, slike bi ispale u 10 megapikselnoj rezoluciji. Vrijeme ukidanja između dvije slike iznosi svega 0,3 sekunde, što je jedno od najkraćih vremena na tržištu. Slike u uvjetima dobrog osvjetljenja ispadaju fenomenalno, s velikom količinom detalja, dobrim bojama i kontrastom. U zatvorenom prostoru pri slabijem osvjetljenju svakako su bolje nego kod prethodnika, te se vidi napredak. A napredak bi bio još veći, no nažalost i ovaj put je izostala optička stabilizacija slike, tako da nemojte očekivati čuda ni na ovom području. Kvaliteta videa je na samom vrhu ponude. Digitalna stabilizacija možda nije na razini onoj iz iPhone 5S, ali koliko toliko posluži svrsi. Mogućnost snimanja 4K videa više nije tolika novost, ali i dalje rijetkost je za svaku pohvalu. Generalno gledajući, mogućnosti fotoaparata nisu na razini Lumia 1020, ali svakako spadaju trenutno u sam vrh mobilne ponude. Sve u svemu, 5. generacija najprodavanijeg Samsungovog smartfona logičan je korak naprijed. U Samsungu su igrali na sigurnu kartu, nešto slično kao što Volkswagen igra sa Golfom. Svaka nova generacija je slična staroj, a opet dovoljno osvježena kako bi bila nova. Uspjeh je tu zajamčen, dok neki drugi riskiraju sa raznim eksperimentima. Dva najveća igrača beru 80% ukupnog profita. S5 možda nije donio 2K zaslon, 20 megapikselnu kameru s optičkom stabilizacijom, stereo zvučnik ili neku nerealnu veliku bateriju. No donio je pregrš novosti, sa ispoliranim sučeljem, novu tehnologiju kamere, čitač otiska prstiju, vrhunski zaslon i sve to pakirao u kompaktno tanko vodootporno kućište, a ostale stvari ostaju za nasljednika.
Neki pojedinci neće biti zadovoljni i uvijek će očekivati više, no realno više od ovoga nije bilo ni potrebno. Hvala vam što ste bili sa mnom. Ukoliko vam se sviđa ova video recenzija i želite još ovakvih video recenzija, svakako se pretplatite na ovaj YouTube kanal i stisnite like gumb ispod videa. Posjetite i naš portal mob.hr, na njemu možete pronaći i pisanu recenziju za ovaj model. Ja sam Mislav i vidimo se idući put.